Dobrodošli na podcast u kojem zajedno istražujemo dubine ljudske psihe i visine ljudskih potencijala. Ja sam Sara Peranić i vjerujem da se dobre stvari ne događaju odabranim ljudima, nego ljudima koji ih odabiru. Ovom podcast epizodom želim te podržati u tvojim dobrim odabirima. Pozdrav i dobrodošli. U današnjoj epizodi pričat ću o tome što zapravo znači financijska sloboda i kako ona izgleda. Kada kažem što zapravo znači, onda time želim reći da ljudi uglavnom financijsku slobodu povezuju sa onim, ajmo to tako nazvati, vrhom planine koju vide. Primjerice, ako ljudi prate moj rad na Instagramu, onda će financijsku slobodu doživjeti kroz moja putovanja, kroz neke skuplje edukacije koje plaćam, općenito moj lifestyle ali ono što mi je važno naglasiti je da je za mene financijska sloboda puno više od tog vrha brijega koji se vidi. Sva ova različita luksuzna putovanja, bolja mjesta, neka iskustva koja su mi postala dostupna kada sam si osigurala financijsku slobodu, sve to definitivno spada u tu slobodu. Ali ona prava promjena se događa u svakodnevici u mom svakodnevnom, uobičajenom i običnom životu i vrlo mi je važno da pričamo o tome iz sljedećeg razloga. Ako ti vjeruješ da je financijska sloboda samo bolji hoteli, bolja odjeća, bolja hrana i nekakva skuplja mjesta i iskustva, onda ćeš ti vrlo brzo zaključiti da ti to zaista nije potrebno, da ti možeš dobro živjeti i bez toga ne trebam ići u skupe hotele da bih se osjećala dobro i da bih uživala na putovanju. Mogu ići i u neku najobičniju sobu, apartman ili bilo što drugo. Mogu biti sretna i zadovoljna u bilo kojoj odjeći, ne treba mi skuplja. I na taj način pogrešno i prebrzo dolazimo do zaključka pa meni to zapravo i ne treba no vjerujem da kada bi znao ili znala što financijska sloboda znači i kako izgleda u svakodnevnom životu, da bi onda zaista to svaka osoba na ovom svijetu poželjela. I iako bih mogla sada navesti jako velike i teške primjere u kojima je meni i mojoj obitelji novac spasio život, odlučila sam danas podijeliti jedan primjer koji je vrlo banalan – i upravo zato što je banalan, će ti pokazati do kojih detalja financijska sloboda i nezavisnost mogu utjecati na kvalitetu tvog života i na sva tvoja iskustva. Jer mi ljudi smo bića navika, a to znači da svatko od nas ima cijeli niz uprogramiranih obrazaca što se i kako radi. Ti si naviknut ili naviknuta na apsolutno svaki dio tvoje svakodnevice od toga na kakvom madracu ili jastuku spavaš, koliko je on kvalitetan ili zdrav, do toga kakvu kvalitetu vode piješ, koliko zdrave namirnice imaš, kakve proizvode koristiš, s kakvim ljudima radiš i tako dalje i tako dalje. I kada zamišljaš financijsku slobodu, prilično sam uvjerena da u većini tih situacija razmišljaš o nekim luksuznim stvarima, o tome da bi išla češće na masažu, da bi išla na bolja mjesta, bolje hotele, da bi više putovala, da bi manje radila. Ali vjerujem da rijetko kada razmišljaš o nekim toliko sitnim dijelovima dana koji zapravo najviše utječu na tebe i tvoj život. Zašto utječu najviše? Pa zato što mi najviše vremena i najviše svog života i provodimo u toj svakodnevici. U tom nekom, ajmo ga pod navodnicima nazvati, običnom životu. Iako to može postati sve samo neobičan život. I upravo to i jest poanta ovog podcasta. Kada stekneš financijsku slobodu, ti stječeš mogućnost da otkriješ, a onda si to i omogućiš kako želiš da izgleda svaka minuta u tvom danu? Jedno od najtežih pitanja svakom živom biću je što želiš. Jer ljudi toliko naviknu da žele ono što imaju da im u jednom trenutku postane preteško pronaći odgovor na to pitanje. Ako k tome još i dodamo da dok nemaš financijsku slobodu ti ni ne znaš za jako puno stvari koje možeš unaprijediti, onda nas ne čudi što velik broj ljudi ni ne zna da ne zna što želi. Odnosno da misli da želi nešto samo zato što je naviko ili navikla da to živi, da se tako radi i da se tako živi jer se to tako oduvijek radilo. I tu dolazimo do primjera kojeg sam odlučila danas podijeliti. Nedavno sam u Beogradu organizirala meetup za polaznice svojih programa Samopouzdanija i Poduzetnija i između ostalog došle su tri polaznice sa automobilom iz Zagreba. Nakon meetupa su shvatile da im je pauk odnio auto i tu je nastao cijeli kolaps zato što je jedna od te tri djevojke kasnije imala zakazane nekakve suradnje koje su joj ljudi uplatili i bilo je jako važno da tamo stigne. A ostale dvije polaznice su sutradan trebale otići na put. Budući da je to bila subota, dakle sutradan je nedjelja, neradni dan, a auto nije bio njen, nego je bio posuđen od strine i nije imala punomoć, to je za nju značilo da ona mora pričekati radni dan ponedjeljak kako bi njena strina mogla otići kod javnog bilježnika, potpisati suglasnost da bi njoj poslala kako bi ona mogla preuzeti taj auto. Što je najgore u cijeloj priči, djevojke jesu dva sata platile parking, ali kada su treći puta poslale poruku, jednostavno nisu primijetile da se poruka nije poslala i tako je došlo do ove situacije. Ovdje mi je važno naglasiti da je ta vozačica jako mlada, da je još uvijek studentica i da ulaže jako puno u sebe i svoju glavu ali u ovom trenutku ona još uvijek ne živi svoju financijsku slobodu i za te tri djevojke je ovo bio popriličan problem zato što je to značilo da jedan cijeli dan moraju platiti noćenje i hranu u Beogradu na što nisu računale i koliko god se nama koji imamo posao i stalna primanja, to ne čini kao veliki izdatak. Ja kada se prisjetim sebe u studentskim danima, meni bi to bio izrazito veliki problem. Jer poznajući sebe i svoju tadašnju financijsku situaciju, ja bih vjerojatno unaprijed znala koliko mi novca treba za to putovanje i toliko bi otprilike uštedjela od one neke svakodnevice, ali ovo bi pored kazne i plaćanja pauka za mene bio preveliki izdatak i jednako je tako bio i njima. I iz tog razloga njima je ova situacija bila prilično stresna i problematična, a meni kao organizatoru je bilo jako važno da se svaka gošća usjeća ugodno i da zaista ode sa osmihom na licu budući da je cijeli meetup i općenito cijeli taj boravak u Beogradu bio jako lijep i ugodan. Osim toga što mi je to bilo važno kao organizatoru, budući da su te djevojke poklonile meni povjerenje i uložile u rad sa mnom, bilo mi je važno ponuditi im podršku, zato što meni cijena te kazne, pauka i tih stvari zaista nije predstavljala apsolutno nikakav problem, a znala sam koliko njima može značiti i zato sam bez razmišljanja im odmah dala novac kako bi mogle pokriti sav taj trošak koji će im taj auto prouzročiti ja inače nemam tu naviku da kada doniram a redovito doniram pričam o tome kome sam, zašto, koliko dala i tako dalje, zato što zaista vjerujem da je to nekako osoban izbor i osobna stvar i da to svatko treba raditi iz sebe i iz čista srca, a ne zato da bi pokazao i rekao i time stvarao ne znam kakav dojam na drugima. Mislim da ako netko iz tog razloga donira, da zaista odmah treba presati donirati i prvo poraditi na svojoj glavi ali razlog zašto ovdje o ovome govorim je zato da pokažem na ovako jednoj, ja bih rekla svaki tako bezazlenoj situaciji da tu vidimo što imanje ili nemanje novca čini. Jedna te ista situacija je za mene bila dobra stvar jer je to značilo da će te djevojke duže od planiranog ostati u Beogradu, da će zahvaljujući tome moći sudjelovati na konferenciji sam svoj heroj koja se održavala sutradan i da će imati neka nova iskustva i poznanstva koja ne bi imale da su, kao što su planirale, sutradan otišle. One su planirale sutradan otići zato što obje uz studij i rade i u ponedjeljak su trebale biti na svom poslu. Što znači da je ovaj produžetak boravka u Beogradu za njih značio ne samo trošak, nego i izbijanje iz džepa te plaće koju bi bile zaradile u ponedjeljak. Znači, tu situaciju su one iz svojih mogućnosti i iz svojih financijskih okvira vidjele kao prilično stresnu i problematičnu, dok sam je ja sa svog stajališta, odnosno sa svojih financijskih mogućnosti vidjela kao priliku. I rekla sam znam da niste razmišljali o tome da ostanete do ponedjeljka zato što imate posao i to vam je bilo važno, ali pogledajte kako su se kockice posložile da vi ipak ostanete na tome i da upoznate sutra neke ljude i da doživite tu motivaciju i te sve priče i energiju koja će sutradan biti na toj konferenciji, što će vas dovesti do toga da puno brže steknete tu financijsku slobodu. Tako da smo im onda riješili i karte za konferenciju i naravno da su bile oduševljene i naravno da im je drago da su ostale, ali bez novca njima bi ovo iskustvo ostalo kao gorak okus u ustima, a ostala im je predivna uspomena. To je ono što meni financijska sloboda predstavlja. Predstavlja mi tu mogućnost da svaku situaciju koja na bilo koji način ovisi o novcu, okrenem iz negativne u pozitivnu. Ja nisam morala tim djevojkama dati taj novac, ali sam željela zato što je moja sloboda nešto što biram živjeti na način da unaprijeđujem kvalitetu svog života, ali i ljudi oko sebe. No dok ja nisam imala resurse, ja to nisam mogla živjeti. To znači da ja nisam u potpunosti mogla živjeti sebe i živjeti u skladu sa sobom, jer ja prije nekoliko godina bih bila željela tim djevojkama pomoći i dati podršku, ali jedina podrška koju bi ih i mogla tada pružiti je ona psihološka, dakle podržati ih u tome ili zajedno sa njima se stresirati, ali definitivno im ne bih mogla riješiti problem. I sigurna sam da puno ljudi koji slušaju ovaj podcast imaju istu tu želju i tu empatiju prema drugim ljudima i potrebu da čine svijet boljim mjestom, ali nema svatko tu mogućnost zato što ju još nije razvio jer ju nisam imala niti ja, nisam rođena sa njome, nego sam je izgradila. I tu dolazimo do jedne druge priče, također sa ovog mi-tapa u Beogradu, gdje mi je prišla jedna klijentica, polaznica programa Samopouzdanija i rekla da je oduševljena koliko sam prirodna i normalna i koliko sam jedna od njih. Ono što sam se ja u tom trenutku pitala je na kakve je ljude ta djevojka nailazila prije mene. Jer za mene je taj stav nešto što se podrazumijeva. To što one od mene uče samopouzdanje, odnos sa sobom, poduzetnički mindset ne znači da sam ja iznad njih, jer jednako tako ja od svake od njih mogu učiti o nečemu u čemu su one dobre. U jednom trenutku je ona rekla divno mi je koliko se ne uzdižeš iznad nas. I ono što mi je baš važno tu naglasiti je da ja vjerujem da je uzdizanje iznad drugih ljudi zapravo pokazatelj osjećaja da smo ispod nekoga. Jer ako ja imam toliko veliku potrebu da stanem iznad tebe, to samo pokazuje da se ja negdje duboko u sebi osjećam ispod. Uglavnom, zašto sada navodim ovaj primjer i kakve veze to ima sa ovim primjerom prije? Poželjela sam podijeliti ovaj primjer iz razloga što mi je važno da kad pričam o svim temama o kojima pričam, pa je tako i sada o financijskoj slobodi, da imaš na umu da sam i ja prije nekoliko godina bila na istom tom mjestu na kojem si ti možda danas, gdje ti je sve ovo što slušaš, istovremeno inspirirajuće i frustrirajuće jer to želiš ali još nemaš i ponekad kada pratimo nekoga tko je izvrstan u nečemu i tko ima neke rezultate nam se nekako čini da je on oduvijek bio tu da je oduvijek imao i živio te rezultate i da je na neki način to njemu prirodno i to me podsjetilo na šetnju prije nekoliko dana s jednim mojim prijateljem koji je upravo u fazi pokretanja svog poslovanja, a koji inače jako voli i živi sport i zdrav način života. I kako smo krenuli u šetnju, on me jako puno pitao o tim mojim počecima, kako sam krenula, kako sam, što sam radila, što nisam radila, čime sam se bavila, kako sam došla do prvih klijenata, kako sam okupila zajednicu i tako dalje. A onda smo, kako smo hodali, došli do jednog parka gdje su sprave za vježbanje i on je doslovno kao magnetom privučen otišao do um, sprave za uh, zgibove i odradio seriju jednih zgibova i onda se vratio da nastavimo šetat. I mislim, budući da on zaista jako dugo trenira i jako je dobar u tome, um, gledala sam kako on te zgibove radi kao da su evo, najjednostavnija vježba na svijetu i ja sam mu rekla, samo da ti kažem, ja ne mogu napraviti niti jedan pravilan zgib i tebe kad gledam, meni izgleda kao da je tebi ovo oduvijek lagano, kao da oduvijek možeš napraviti ovoliko dugu seriju zgipova. Iako znam da nije tako, ali mi se čini. Jer kada te gledam sa kojom lakoćom ti to radiš, ja imam dojam da si ti oduvijek tako dobar. Ajde mi pričaj o svojim počecima. I tu mi on počeo pričati o tome što je sve radio da bi uopće napravio taj prvi zgib. Pa koliko je dugo i ustrajno radio na tome da napravi prvu seriju od 10 zgibova. Pa kako je onda malo po malo, kako je stjecao snagu, uspio doći i do nekih boljih zgibova, nekih drugih vrsta zgibova za koje ja nisam niti znala da postoje. I onda sam ga pustila tako da priča o tome, jer sam uživala slušati, jer volim kada su ljudi strastveni u nečemu što rade, i na kraju sam mu rekla, e isti taj put kojeg si ti prošao sa svojim zgibovima, sam ja prošla sa svom poduzetničkom pričom. Ustrajala sam i kad je bilo teško, i kada mi se nije dalo, i kada nisam imala dokaz da će ovo uspjeti, i kada nisam znala i imala snage i volje i inspiracije i ne znam čega, jer svatko tko je uspio je jednom bio na tom mjestu i prošao taj put. I kada je osoba jako dugo na tom svom putu, onda se ljudima sa strane, koji sa strane prate taj put, može činiti, ajme pa ona je oduvijek na ovom putu i ti rezultati koje ona postiže su mogući za nju, jer ona neka drugačija, ali ja to ne mogu. I zato mi je bilo divno kad mi je ta cura prišla i to rekla jer sam mi samo vratila pa da, ja jesam jedna od vas, to i je ono što vas ja učim. Sve ono što ja radim i živim, a da ti želiš, važno mi je da znaš da je moguće i za tebe. Da nisam jedna od vas, onda to ne bi bilo moguće. Ja bih onda bila, ne znam, rođena za nekakvim drugačijim mogućnostima, sposobnostima, vještinama. Ali sve ovo što ja danas jesam je nešto što sam ja posljednjih godina gradila. Naravno da sam neke stvari napravila puno brže zato što sam plaćala mentore, zato što sam učila od ljudi koji su prošli već taj put. Ali to ne znači da sam se sa time rodila. Dan nakon tog mita je bila konferencija Ludus Akademije pod nazivom Sam svoj heroj, gdje sam održala svoj prvi ikad performance i Inače, zaista nisam netko tko voli glumiti, tko misli da zna glumiti, tko uživa u tome. Nisam nikada se time bavila i vježbala, ali mi je bilo zaista važno da prikažem tu priču o uvjerenjima na neki drugačiji način. Zato što toliko svi o tome pričamo, toliko su te teme već aktualne u društvu da svi podrazumijevamo da znamo svu tu materiju, a s druge strane rezultati pokazuju da mi to znanje ne koristimo. I onda sam odlučila tako na jedan malo drugačiji način ispričati tu priču i zašto mi to ne primjenjujemo i zašto nemamo rezultate čak i onda kada imamo znanje. I onda mi je jedna djevojka postavila pitanje da li ja od uvijek ovako dobro predajem i tako uživam na pozornici ili je to nešto što se naučilo. I to me ponovno podsjetilo da ljudi stalno misle kada vide nekoga tko je dobro nešto izveo, da je to njemu ili talent, ili urođeno, ili da je dugo vježbao, ili da se dugo pripremao. Ja ovo predavanje zaista nisam niti dugo spremala, niti dugo osmišljavala. Moj performans koji je bio zaista samopouzdano izveden je posljedica prvenstveno mog rada na sebi, ali i samopouzdanja koje proizlazi iz vladanja ovom temom. A vladam ovom temom zato što se njom godinama bavim. To znači da niti to nije došlo samo od sebe ili preko noći, nego da je rezultat određenih akcija dovoljno dugo, dosljedno i konzistentno. I za sam kraj ove epizode bih podijelila još jednu vrlo interesantnu činjenicu o djevojci o kojoj sam pričala kojoj je pauk uzeo auto, a to je da je to sasvim slučajno ispalo da je moja prva ikad klijentica. Znači, to je djevojka koja je kada sam ja objavila svoj prvi online program Samopouzdanija, bila prva koja je poslala tu prijavnicu, taj mail je napisala ja želim još više učiti od tebe, jako puno pratim tvoj besplatan sadržaj, puno sam naučila od tebe i ne mogu niti zamisliti što ću tek dobiti u radu sa tobom. I nevjerojatno je što je ta djevojka u tom trenutku bila studentica kao što i dan danas i nije imala savršene okolnosti, ali je ipak našla način da uloži u rad sa mnom. Putem je napravila neke nevjerojatne promjene, zaista nevjerojatne i upipljive u privatnom životu. I sada se to nekako okrenulo i došlo sasvim slučajno i spontano do toga da ja sada vjerujem u nju i dam njoj nekakvu podršku kao što je ona meni tada dala kada još nisam imala nikakvu potvrdu rada, nikakve testimonijale, nikakve uspješne priče klijenata, već jedino što sam imala je baza svog besplatnog sadržaja. Da se razumijemo, ja bih isto ovo bila napravila za bilo koju drugu svoju klijenticu, dakle bila ona prva ili sto prva, ali mi je zaista bilo onako gušt i jako je lijepo kako je to svemir nekako posložio da to bude baš ona i da imam priliku i na ovaj način joj zahvaliti i pružiti ruku kao što ju je ona na samom mom početku pružila meni nadam se da ti je ova epizoda bila zanimljiva i poučna i za sami kraj te želim pozvati da nam se pridružiš na besplatnom webinaru za sve poduzetnike pod nazivom Postani primjer mogućeg. Sve informacije o webinaru kao i svim ostalim besplatnim i plaćenim sadržajima koje kreiram možeš pronaći na web stranici www.saraperanic.com. Od besplatnih sadržaja koje trenutno nudim tu ćeš pronaći dakle, ovaj webinar kojeg sam malo čas spomenula, zatim besplatan četverodne ni trening samopouzdanja te redovite tjedne newslettere na koje se možeš prijaviti. Od plaćenih sadržaja ono što trenutno nudim je online program samopouzdanja te mentorski program poduzetnija. Sve aktualnosti možeš pratiti na tjednom newsletteru te Instagram profilu Sara Peranić, a mi se čujemo već idući tjedan u novoj podcast epizodi.